U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Neka ne bude kako ja hoću, već kako ti hoćeš. Ništavna je moja uloga spram tvoja. Često nesvjesno i vlastitim snagama pokušavam riješiti neki svoj problem i djelovati na svoju ruku kao da išta mogu učiniti bez tebe. Zatim se sjetim tvoje uloge u mom životu. Sva anksioznost tada prestaje i konačno sve postaje smisleno. U tim trenucima spoznajem, ja uistinu živim. Svojom milošću dopusti mi zaustaviti se, sjećanje na tebe neka me u potpunosti zaokupi. Prepuštam tebi, Isuse, govoriti mome srcu. Tvoje prisustvo mom umu daruje preslatku tišinu. Amen.